Jednom je rabinu iz Zapta došla neka stigmatizirana žena tražiti savjet. Čim je ugledao, pomalo se uznemirio. Vidjevši je, kaže, pa dobro, zar ti nije dovoljno što si sagriješila, nego si sa svojom prljaštinom došla uprljati ovaj sveti prostor. Žena na trenutak stane, uhvati malo daha, pa kaže, stvoritelj svijeta je milosrdan prema zlima. Ne traži navrat na nos plaćanje duga, ne otkriva njihovu tajnu drugim stvorenjima, da se ne bi stidjeli na putu povratka prema njemu. On ne skriva svoje lice od njih. Rabin sjede, malo se posramio. Od same spoznaje što to sve stvoritelj svijeta pokriva. Od tada je znao govoriti, nitko me nikada u životu nije postidio toliko koliko jednom jedna žena. Doista, draga braće i sestre, potrebno je da se mi vjernici vratimo u prostore biblijske vjere. Da sami sebi otkrijemo, da sami sebi predočimo što to Bog nudi čovjeku. Ili što je to Bog učinio ili spreman učiniti za svakoga pojedinca. Mi znamo da se promjene i u našemu životu, a i u svijetu događaju onoga trenutka kad dozvolimo Bogu da intervenira u našemu životu. Ako ikada prilika malo bliže svoga života pustiti Boga, onda je to korizmeno vrijeme. Mi kažemo to je milosno vrijeme. To je kairos, to je milost, nešto posebno, nešto privilegirano. To je darovano vrijeme da se konačno čovjek vrati jezgri svoje vlastite ljudskosti. Kroz cijelo korizmeno vrijeme nekako ozvanja zov za obraćenje. Obratiti se, napraviti preobrazbu u svome vlastitom životu. Nešto korigirati u svome životu, nešto promijeniti u svome životu. Ali, draga braće i sestre, mi sami znamo da se to odjednom ne događa. Najprije, da bi čovjek nešto mijenjao u svome životu, mora imati poticaj, mora imati motivaciju. A motivacija i poticaj dolaze od nezadovoljstva našim vlastitim životom, našim vlastitim življenjem, od nezadovoljstva našom vlastitom vjerom. Nismo zadovoljni. A to je jedan dugotrajan proces koji traži cjeloživotni čovjekov napor i ne događa se u jednom hipu odjednom, a uključuje s jedne strane otvorenost čovjeka pojedinca, a s druge strane i zahvat Božji u čovjekovu životu, jer Bog ulazi unutar nas, a kad ulazi, onda nas Bog u potpunosti mijenja. A mi smo pomalo ljudi začahureni, mi smo ljudi zatvoreni, mi ne damo blizu sebe ni drugima, a ne damo ni samome Bogu. Istoga je dijagnoza današnjega čovjeka umišljena obraćenost s jedne strane, s druge strane farizejska pravednost i treće dosegnuto pravovjerje. Htjeli mi priznati ili ne, mi smo nekako život sveli samo na jedan instinkt, a to je kako preživjeti. Govorimo općenito ono što ne mislimo. Radimo samo ono što će drugi pohvaliti. Savjetujemo drugima ono što sami ne radimo. Propovijedamo ono što ljudi žele čuti. I tako maska prijetvornosti pomalo se prilijepila za čovjeka. Postala je dio naše osobnosti. Postala je dio našega karaktera i pomalo nam ugrabila, htjeli priznati ili ne, mi kažemo dušu.
ali kao da vrijeme u kojemu danas živimo polako je razobličilo čovjeka. Shvatili smo da smo jako, jako ranjivi ljudi. S druge strane, dosegnuli smo svoju granicu. Iskusili smo strah od same smrti. Ali isto tako, s druge strane, spoznali smo vrijednost malih, jednostavnih stvari u životu. Svi tražimo, svi želimo da se konačno vrati ono normalno. Ali prije nego što se to ispuni, što se to dogodi, nije li, braćo, potrebno da se zapitamo da li ono što smo prije živjeli ove pandemije, da li je to bilo normalno? Socijalna isključivost, rašireno siromaštvo ili rasprostranjeno na sve moguće strane, je li to normalno? Iskorištavanje pojedinca, čovjeka maloga, neznatnoga, onoga siromašnoga, onaj koji je na marginama, na rubovima života, je li to normalno? Je li normalno graditi svoju sreću, svoje bogatstvo na nesreći drugoga čovjeka? Je li normalno? Prirodne ljepote koje nam je Bog dao staviti u službu svoje vlastite sebičnosti? Je li normalna pandemija sebičnosti, nezainteresiranosti za drugoga? Draga braće i sestre, nije to normalno. Mi smo osjetili slom sustava koji se gradio na gomilanju materijalnih dobara. I onda nas ova riječ Božja pomalo trgne i kaže: čovječe, moraš mijenjati paradigmu svoga vlastitoga života. Moraš imati jedan egzodus u svome životu, izlazak. Izlazak iz prošlosti koja cijeni samo uspjeh, moć i bogatstvo. Moraš graditi civilizaciju ljubavi na novoj paradigmi, a to je milosrđu, ljubavi, praštanju, solidarnosti. To je, draga braće i sestre, ono u što nas uvodi korizma. Mi obično govorimo, moramo malo više moliti, moramo malo više postiti, moramo činiti djela pokore, kao da nekako trebamo Boga potkupiti, kao da ćemo mi time Bogu ugoditi. Pa zavaravamo sami sebe. Jer uvijek gledamo nekako površinski. Post možda teško pada čovjeku. A zašto? Pa zato što zadire onaj najživotniji čovjekov ritam. A to je ritam hrane, naizmjenično. S jedne strane potreba čovjeka, a s druge strane užitak. A onda nas pomalo susreću ove riječi iz današnjeg evanđelja koje kažu: Ivanovi učenici poste, svi poste, Kristovi učenici ne poste. Zato što je post Kristovih učenika vezan uz njegovu smrt, uz njegovu muku. I on je uvijek bio oziv na njegov poziv. Ko hoće biti moj učenik, neka uzme svoj križ i neka danomice ide za mnom. To hoće biti moj učenik, treba činiti djela koja je Isus činio u svome životu. I zato iz prvoga čitanja u svojim ove riječi Božije Jahvine koji kaže: ovo je post koji je meni po volji. To je kidati okove nepravedne, griješiti jarmove, pustiti po svoj krov beskućnika, kruha dati onome koji je gladan, na slobodu pustiti potlačenoga, ne kriti se od onoga koji je tvoje krvi. To, draga braće i sestre, traži Bog od nas.
Strašne su riječi u Starome Zavjetu, bilo kod proroka Izaije, bilo kod proroka Jeremije, kojima Bog osuđuje pretvornost svoga naroda, lažno prikazivanje, lažnu vjeru. Ne podnosim, kaže, vaše molitve, mrzim vaše paljenice. Kad pružate ruku na molitvu, ja okrećem glavu na drugu stranu, množite molitve, ja ne slušam. Ili kako kaže Jeremija, uzdate se u lažne riječi. Svetište Jahvino, svetište Jahvino. Uzdate se u lažne i beskorisne riječi. Kradete, lažete, ubijate, činite prelju, a onda dolazite ovdje, u dom moj i predanom i kažete spašeni smo. I opet činite ista zlodjela i nesreće, to jest nevolje. Draga braći i sestre, ovo je opomena ljudima da konačno shvate što znači istinski vjerovati, što znači istinski moliti, što znači istinski pokor učiniti ili istinski postiti. Znači mijenjati se iz dana u dan kao ljudi. Biti uravnotežene osobe. Uravnotežiti svoj život. Možemo mi korigirati svoju vanjštinu, ali nutrina uvijek ostaje ta koju čovjek ne želi ili neće da obnovi. Zato je potrebno u svome životu surađivati s Isusom Kristom. Dozvoliti Isusu Kristu prostora u svome životu. Da nas On vodi, da nas On usmjerava, da ovaj korizmeni hod bude zajednički hod mene i Boga, mene Isusa Krista. Onda znam da ću na kraju donijeti vrlo važne, plodonosne, ali isto tako razborite odluke. I za sebe i za one s kojima živimo. Pa neka Bog blagoslovi sve ove naše pokušaje. Neka nam da snage da doista u svome vlastitome razmišljanju, u trenucima vlastite samoće, osjetimo njegovu snagu, njegovu utjehu, ali prije svega i njegovo milosrđe. Amen.